Dobar dan. Ili jutro, ili večer, ma nije važno. Ovo slučaj vam pokazati propagandno-promotivni film o mladima u Hrvatskoj. Igrom slučaja odabrali smo troje mladih koji će nam svojom željom za obrazovanje, svojom potrebom za kreativnošću, te strašću za noćnim provodom najbolje prikazati život mladih u svojoj zemlji. Da ne duljimo, pogledajmo. Ovo je Đuro. Svako jutro Đuro se budi zabrinut. Zabrinut jer se nalazi pred važnom odlukom. Kako je teško sa 18 godina odabrati zanimanje koje će ga cijeli život veseliti. Na svu sreću, Đuro je rođen u Hrvatskoj. Zemlji blagostanja, zemlji s vrlo visokim brojem zaposlenih, zemlji s vrlo velikim stupnjem pismenosti, zemlji s dobrim obrazovanjem i nadasve, zemlji velikih mogućnosti. U Hrvatskoj svatko može raditi ono što ga zanima. Tako, na primjer, na medicinskom fakultetu studira 3145 studenta, na pravnom 10127, na filozofskom 9501, na novinarskom oko 2000, na predoslovnom 1456, ukupno 77908 studenta studira na fakultetima diljem Hrvatske. Tako mladi Đuro može birati hoće li biti doktor, novinar, pravnik, glazbenik, šumar, znanstvenik i još mnogo toga. A sve mu to nudi razvijeni stupanj obrazovanja u Hrvatskoj. Đuro, Đuro, na kraju ćeš morati sam odlučiti što želiš studirati. Budi sretan što si rođen baš u Hrvatskoj, zemlji gdje svoju odluku možeš i ostvariti. Pustimo simpatičnog Đuru da se sam odluči, a mi idemo dalje. Ovo je Magda. Za razliku od Đure, Magda je djevojka koju zanima sve. Tako se Magda bavi mačevanjem, glazbom, slikarstvom. Magda igra šah. Bavi se kazalištem i još nizom aktivnosti koji ne stanu u ovaj kratki film. Zato ne moramo puno pričati, pogledajmo koje se mogućnosti nude mladoj Magdi da razvije svoju kreativnost. Magda ima sreće što je rođena u Zagrebu, gdje svoju kreativnost može i ostvariti. Bravo Magda, samo naprijed Magda. Duje je jedan prosječan mladi vampir. Ništa različito od svih ostalih prosječnih mladih vampira u Hrvatskoj. Zbog problema koje ima sa danjim svjetlom, svoj život je sve ono najnoćni. Zato smo se njemu obratili da nam priča malo više o noćnom životu glavnog grada. On nam se potužio da se u Zagrebu zapravo malo toga događa noću. Kafići se navodno rano zatvaraju, ulice se brzo isprazne, tako da se čitava priča svodi na nekoliko mjesta na kojima se mladi pokušavaju što brže omamiti alkoholnim pićima. Duje ne voli takva mjesta. Duje priznaje da se povremeno dogodi poneki koncert nekog poznatog rock benda, ali na takva mjesta nas nije htio voditi, jer, kako sam kaže, ne voli glasnu i agresivnu glazbu. Tako i on, kao i većina mladih, najviše vremena provodi u zadimljenim noćnim klubovima, uvijek se iznova nadajući da će osvojiti srce neke lijepe, usamljene djevojke. Nažalost, malo kad mu uspije. Ali gle, tu su i Magda i Đuro. Pa zar je samo jedan noćni klub otvoren u ovo doba u Zagrebu? Napustimo naše nove prijatelje da se zabave. Mladi su.
Ovom prilikom moramo im zahvaliti što su tako lijepo prezentirali našu domovinu. Posebno mi se svidjela priča o obrazovanju koja je baš dobra za tako malu zemlju. Ma nije ni Magda bila loša. Ona je primjer jedne mlade, kreativne osobe kakvih ima puno u Hrvatskoj. No moram vam priznati da mi jedino nije legao ovaj prosječni mladi vampir. Mislim da ima puno boljih primjera za opisati noćni život glavnog grada. No dobro, to je bilo to iz Hrvatske. Doviđenja. A možda se i ne vidimo. Mislim, ako vi dođete ovdje, onda se možda vidimo. Ili možemo mi doći do vas? No što sumnjam. Onda se ipak ne vidimo. Ma nije važno.